ovom ću videu pokazati jednu praktičnu metodu kako točno namjestiti sat, automatic sat koji nema funkciju, nema mogućnost hakiranja, to je zaustavljanje sekunde. To znači da je kod takvih satova jako teško namjestiti točno vrijeme, zato što se sekunda putem krunice, to je kazaljka sekunda, pomoću krunice se ne može zaustaviti. Potezanje krunice, što ću demonstrirati što se događa. I u biti to je problem kod satova klasičnog tipa ili starih satova poput ove Seiko petice koju sad držim u ruci. Vjerojatno većina ljudi želi imati točnu sekundu ili približno da pokazuje točno vrijeme. Ono ko što sam rekao, jako je teško to postići ako takav automatic sat ili isto tako i naručno navijanje sat nema mogućnost zaustavljanja kazaljke sekunde. Znači, te funkcija nema inače kod starih vintage satova koji su izašli prije 80-ih, koji su napravljeni prije 80-ih, to ću isto pokazati ovdje. Počet ćemo prvo sa ovim Seiko peticom satom koji u sebi ima 7009A mehanizam. I sada ću pokazati kako da namjestite točnu sekundu, pokazat ću još jedan trik i isto također ću pokazati kako dalje namjestiti točno dalje datum i vrijeme nakon namještanja točnog vremena. Znači počinjemo tako da pažljivo uzmemo sat u ruku i da ga ne mrdamo, da se ne bi sekunda počela micati nakon što bi se sat navio trešnjom. Na mobitelu bi trebali imati instaliranu bilo kakvu aplikaciju koja pokazuje točno vrijeme gdje je nacrtana sekunda. Znači gdje je nacrtana kazaljka sekunde, iako možete koristiti digitalni sat za tu svrhu ili neki drugi kvarsni sat, ali ovo je najpreciznija metoda. I sad kako počinjemo? Znači prvi korak je ništa ne dirati, pažljivo uzeti sat u ruke da se ne mrda, da se ne pokrene kazaljka sekunde. Otvorimo aplikaciju koja će nam već biti spremna i obraćamo pozornost na kazaljku sekunde. Gledamo da se položaj kazaljke sekunde točnog vremena se poklopi sa položajem sekunde kazaljke na našem satu koji želimo točno namjestiti. Onda ćemo početi tresti sat da se nemirnica pokrene, to je kazaljka sekunde, i u isto vrijeme ovaj sat navije. I sada čekamo da dođe točno do tog poklapanja. Evo ga. I počnemo tresti i vidimo da je samo mala trešnja bila dovoljna da se ovaj sat pokrene. Imamo namještenu Seiko peticu točno u sekundu. Jako, jako precizno. No, da bi nastavili prema namještanju točnog vremena, moramo namjestiti minutu i sat, dalje ga tresemo. Ovo trešnju nemojte raditi negdje na javnom mjestu ili pred ukućanima, jer izgledat će jako, jako čudno. Pokušajte ovo raditi negdje u privatnom Jer zašto ga tresem? Zato što ovaj sat, ova Seiko petica ne podržava ručno navijanje, to je bila ušteda. To je jedna druga tema, ali vidite, mogu micati krunicu, ništa se ne događa. Znači, ona ne podržava ručno navijanje i znači moramo ga nekako naviti, a to je trešnjom. Znači da se rotor automatika miče i on ga navija. Moramo ga dovoljno naviti da se kazaljka sekunda ne stane dok radimo operacije podešavanja točnog vremena. I sad ćemo ići prema namještanju točnog vremena. I što sada radimo? Znači, prvo moramo pripremiti se za namještanje datuma. Mi sada ne znamo jesmo li sada smo u 4 sata i 20 minuta ujutro ili smo 4 sata i 20 minuta popodne. Zato što radimo? Sada idemo prema namještanju datuma. Danas je 7. svibnja, 7. maja i nedjelja
i mi ćemo namjestiti datum dan prije. I onda brzim namještanje datuma i onda nakon toga ćemo namjestiti putem namještanja točnog vremena ćemo prebaciti na točan datum. Sad ću vam pokazati kako. Znači prvo ćemo namjestiti dan u tjednu. Kod ovog sata se to radi pritiskom na krunicu, znači da namjestit ćemo na subotu, dan prije, koji smo rekli, na engleskom jeziku. I onda ćemo povući krunicu za jedan položaj i ići ćemo prema namještanju točnog datuma. I pazite, kod ovakvih satova, kod bilo kojih satova da budete sigurni, prebacite prvo kazaljke da budu ispod 3 sata i prije 9 sati, kazaljka sata, zbog sigurne zone. Ako vam vrijeme na satu pokazuje između 9 sati i 3 sata, možete oštetiti mehanizam namještanja datuma. Na to pazite, zato se spuštam kazaljke dolje prema 6 sati kad počinjem to namještanje. Jer ja sad u biti ne znam je li ovaj sat pokazuje 5 sati ujutro, 5:30 ujutro, ili je 17 sati i 32 minute. Idemo sada dalje. Znači, namještamo na točno vrijeme to jest datum na 6. svibnja ili 6. maja. 5, 6 i to je to. Znači, spremni smo za točno namještanje vremena. Sad će, trenutak snimanja ovog videa. Sad ćemo ciljati da namjestimo sat u 17 sati i 55 minuta. I sada vučemo krunicu za još jedan položaj. Sad smo u položaju namještanja vremena i što sada radimo? Okrećemo. Znači, u ovom slučaju u smjeru kazaljke na satu se okreće krunica kod sejka petice i okrećemo dok ne dođemo do točnog datuma koji je 7. svibnja, 7. maja. I sad vidimo da su mi već bili u večernjim satima, znači sad ćemo doći na ponoć. Evo ga, prebacio je datum na ponoć i sad će se prebaciti još i dan u tjednu na nedjelju. 7. svibnja, 7. maja. I sad smo u jutarnjim satima i dalje moramo preći skroz do 12. Polako možemo vrtiti da pređemo do 12 sati jer je sad 17 sati, sad će biti 17 sati i 55 minuta. I sada malo čekamo, možemo sad točno namjestiti, znači da se poklope minute na 17 sati. Možemo malo sačekati da, evo, malo sam skočio, nije ovaj stari sat, malo nije baš najfinije namještanje, ali možemo vidjeti hoće li se poklopiti sada kazaljka sekunde da točna minuta padne u 55, kao što vidimo na ovom digitalnom satu i dalje smo jako precizni, jako smo točni skoro u sekundu, a uopće nema, znači bez zaustavljanja, bez mogućnosti zaustavljanja sekunde. I sad vidimo već da je malo minuta otišla prerano, znači još možemo malo sat vratiti nazad. I onda ćemo malo pogurati naprijed da se poklopi točno na 55. Evo ga, to će sad biti ovako. I vidimo, poklopilo se točno, prešla na 55, 17 sati 55 minuta i pritisnemo krunicu i mi smo namjestili točno vrijeme na Seiko petici, točno u sekundu. No, kako namjestiti točno vrijeme u sekundu na satu na automatik satu koji ima navijanje ručno. Sad ćemo isto to pokazati. Ostavljamo Seiko peticu sa stranu, ona ne poslužila za već u ovom videu. Uzimamo jedan vintage stari sat iz 1955. kad je nastao, znači među prvim, osim nakon Rolexa, pravi rotor automaticima. I ovaj sat nema hakiranje, znači ne može se na ovom Marvin Flying Dutchmanu se ne može namjestiti točno vrijeme putem hakiranja sekunde. No sad ću vam pokazati još jedan trik koji isto pali na Seiko petici, ali samo pod jednim uvjetom.
Recimo sad što da se desi, recimo ovaj sat se već pokrenuo, već malo sam ga prodrmao i odmah se pokrenuo. I sada on već ide i sad ne možete koristiti onaj trik, kao što sam rekao na početku videa, ne možete ga iskoristiti zato što već se kazaljka sekunde miče. Znači, što ćemo sad ako se miče kazaljka sekunde? Sad je jedan napredan trik koji morate biti i malo pažljivi, ne zloupotrijebiti ga, morate imati znanja malo. Znači, sad ćemo pokušati zaustaviti kazaljku sekunde takozvanim metodom back hakiranja, na engleskome, ili povratnog hakiranja. Moguće je zaustaviti kazaljku sekunde dok još sat, to jest glavna spirala, nije navijena, dok je jako slabe snage. Znači ću vam pokazati točno kako. Znači moguće i na Seiko petici, ne više na Seiko petici zato što smo ga jako naveli, ali pa priti svakom automatic satu. No opet upozorenje, ako ovo radite preagresivno, ovu metodu možete zapravo dovesti do zaplitanja spirale nemirnice i možete pokvariti sat ili možete oštetiti sat ako previše ovo radite. Znači morate biti jako pažljivi. Ovo nije metoda koja se preporuča, ali pogotovo nemojte ovo raditi na jako skupim satovima. No za ovu svrhu kod Seiko petica i toj klase sata biste bili sigurni, čak i kod ovog Marine Flying Dutchmana možete si uzeti taj rizik. No evo, demonstriramo kako se to radi. Znači povučemo krunicu i sada želimo isto da se poklopi sekunda točnog vremena, stvarnog točnog vremena i sekunda na satu. Što sad radimo? Znači treba vrijeme na satu pomicati unazad i što se tu događa? Mi zapravo time kako je spojena, kako je kazaljka minute i sata spojena sa pogonom glavne spirale, mi kad vrijeme namještamo put nazad, mi u biti oduzimamo tu energiju i zaustavljamo mehanizam sata. Evo što ću pokazati. Znači, sad ćemo pokušati, evo vidite. Znači, uspio sam zaustaviti, znači kazaljka minuta se miče nazad, uspio sam zaustaviti sat i čekam da se poklope oba dva vremena. Poklopila, nisu se baš dobro poklopila, u ovom slučaju to je malo teže napraviti, ali evo, sad ćemo pokušati opet da napraviti puni krug. Znači, lagano namješta vrijeme prema nazad dok se ne zaustavi kazaljka sekunde. I sad, tu treba biti jako pažljiv, ne dozvoliti, može se desiti kad mičete kazaljku minute prema nazad, da sat počne ići unazad. Zaista se to može dogoditi i to je najgori dio, najopasniji dio za sam mehanizam sata. I tu se može dogoditi do zapetljanja spirale nemirnice ili do oštećenja rubina ankera. Znači sada smo u biti uspješno zaustavili sat, blokirali sekundu zato što smo u položaju namještanja vremena, svu snagu smo oduzeli od nemirnice, od pogona sata, sat nema snage i sad ćemo ga odblokirati u ovom slučaju tako što ćemo pritisnuti krunicu. U biti, evo sad ćemo unaprijed to napraviti. Znači ne ide, znači pritisnemo krunicu, vidimo da sat ne ide. Sad možemo koristiti onu istu metodu koju smo prije koristili. Znači počinjemo tresti sat, evo ga. I sat se pokrenuo, namjestili smo točno vrijeme u sekundu. I što sad radimo? Kako sad ovaj sat koji podržava ručno navijanje, nema snage u sebi, nema energije, počnemo ga ručno navijati. I nastavljamo ručno navijanje. Do neke, do 20, možemo ga 20 puta, ovo ima jako malu krunicu pa je jako neugodno navijati, znači jako je mala krunica kao što možete vidjeti, baš je teško je, kod takve male krunice jako teško navijati ručno. No mi ćemo nastaviti sad sa namještanjem točnog vremena, dovoljno smo ga realno naveli, ručno nije dobro baš, znate,
po drugim videima iz drugih YouTube kanala, poput kanala, odličnog lokalnog kanala Tik Tak Satovi, YouTube kanala za područje bivše Jugoslavije. Znači, on savjetuje, Ferit nas savjetuje da ne navijamo previše ručno ovakve satove, automatike. Znači, dalje imamo točno vrijeme. Sad ću pokazati, znači, ako idemo sad nazad, mi ćemo vrijeme nazad, više se ne zaustavlja ova kazaljka sekunde, zato što imam dovoljno energije da ide nazad, naprijed i ta metoda više ne radi, jer smo ga naveli. I sad možemo ići prema namještanju točnog vremena na ovom vintage automatic satu. I sad ćemo uspjeti u 6 sati i 4 minute, to je 18 sati i 4 minute. Evo, možemo ga točno u sekundu naviti. Vidite, točno u sekundi prisnimo krunicu. Sat je namješten točno na vrijeme u sekundu, automatik, iako ne podržava hakiranje sekunde. I za kraj ne zaboravite se preplatiti, i ako vam se sviđa video dati like, to puno znači.